Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, proći ćemo kroz povijest Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva. I to za vrijeme protudvorskog pokreta. U prijašnja dva videa gledali smo povijest Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva za vrijeme prve dinastije Arpadovića i za vrijeme druge dinastije Anžuvinaca. A sada ćemo gledati što se to događalo kada dinastija Anžuvinaca polako počinje slabiti. Pratit ćemo razdoblje od kraljice Marije do prodaje Dalmacije. Mislim da možete već i sami prepostaviti tkome. U redu, pa možemo krenuti. Za početak pratit ćemo sam početak kako je došlo uopće do protudvorskog pokreta i kakvu su ulogu u njemu imali hrvatski plemići. Budući da Ludovik nije imao muškoga nasljednika, za kraljicu je 1382. godine okrunjena njegova 12-godišnja kći Marija. No stvarni vladar bila je njezina majka Elizabeta Jelena Kotromanić, čiji je najbliži suradnik bio ugarski palatin Nikola Gorjanski. Vođeno željom da nakon apsolutističke vladavine Ludovika I. ponovno stekne što veću samostalnost od ugarskog dvora, hrvatsko se plemstvo odlučilo na otpor prema kraljevskoj vlasti. To je dovelo do višegodišnje pobune protiv ugarskog dvora, poznate pod nazivom protudvorski pokret. Pokret je imao dva središta, jedno u Dalmaciji i drugo u Slavoniji. Veliku podršku ustanci su imali u bosanskom kralju Stjepanu Tvrtku I. kojih je potpomagao u želji da se domogne Dalmacije i Jadranske obale. I evo ga. Na ovoj slici imamo kralja Ludovika I., sina Karla I. Roberta, koji, kao što smo mogli čuti, nije imao svoga sina. Njega je na prestolju naslijedila njegova kći, kraljica Marija, čija je zapravo pravu vlast je držala Elizabeta Kotromanić. Na ovoj slici možemo vidjeti kako je izgledao prostor Hrvatske u 1391. Znači to je nekih 10 godina nakon što je Marija zavladala Ugarsko-Hrvatskim kraljevstvom. Možete vidjeti zapravo da se Bosna jako, jako proširila na područje, na prostor područja gdje će se kasnije jedan posebno nama važan hrvatski velikaš ponovno osvojiti to područje. Na ovoj slici imate zapravo prikazan početak protudvorskog pokreta, gdje ova tu gore je kraljica Elizabeta Jelena Kotromanić, a ova tu dole žena je kraljica Marija. U redu. Pa možemo započeti. Sad smo vidjeli kako je to započelo. Aha, i ono što se bilo spominjao, jedan od osoba koji se bio spominjao je bio Nikola Gorjanski. Misli se na Nikolu II. Gorjanskog, palatina ugarskog, koji je pomagao, ali sad ćemo još malo više o njemu. Bunu Dalmaciji koju je 1382. podigao vranski prior Ivan Pališna, kraljevska vojska brzo ugušila. No ubrzo potom buna je izbila i u Slavoniji, gdje su na čelu pobune stajala i braća Horvat, od kojih je najpoznatiji bio zagrebački biskup Pavao. Udaja kraljice Marije za Žigmunda, sina njemačkog cara Karla IV., učvrstila je pobunjenike u uvjerenju da rješenje potraže izvan Budimskog dvora. Želeći spriječiti Žigmundov dolazak na prijestolje, oni su 1385. za kralja okrunili napoljskog kralja Karla Dračkog, prethodno prisilivši Mariju na abdikaciju. Ali već u veljači sljedeće godine ubijen je po Elizabetinu nalogu, misli se na Karla Dračkog. Karlovo ubojstvo izazvalo novi val nemira po čitavoj Hrvatskoj. Kada su Marija i Elizabeta u ljeto 1386. u pratnju Nikole Gorjanskog i Blaža Forgača krenule na Nikolin posjed u Gorjan kod Đakova, presrli su ih pobunjenici,
Gorjanski je bio ubijen, a obje kraljice zarobljene i utamničene u Novigradu kod Zadra, gdje je nedugo potom Elizabeta bila zadavljena. Na vijest o tim događajima Žigmund je pohitrao u Ugarsku. Okrunio se za ugarsko-hrvatskog kralja, te je uz pomoć Venecije i krčkog kneza Ivana Frankopana na primjer u ovom udžbeniku se očito koristi Frankopani, a ne Frankapani, tako da ne znam. 1387. Porazio pobunjenike u Dalmaciji. Uskoro zatim razbijena je i pobuna u Slavoniji, a pobunjenici su se sklonili u Bosnu kod svog zaštitnika Stjepana Tvrtka I. koji se 1390. nakon osvajanja Dalmacije proglasio kraljem i gospodarom Hrvatske i Dalmacije. Evo ga. Definitivno jako jedno zanimljivo vrijeme u povijesti naše države. Ne znam uopće što bih rekao, toliko puno se stvari izdogađalo. No, suma sumarum, najbitnija osoba nam je ovdje zapravo prema meni Žigmund Luksemburški. Znači, Žigmund Luksemburški je sin njemačkog cara Karla IV. Koji je bio oženjen, oženio se za kraljicu Mariju, koju smo bili spominjali malo prije. Znači, kći Ludovika I. Marija se udala za Žigmunda Luksemburškoga, cara, odnosno sina njemačkog cara Karla IV. I sada mi zapravo možemo vidjeti ono što se događa. Hrvatskom sada odjednom vladaju isti ljudi koji su vladali i Svetim Rimskim carom carstvom njemačke narodnosti. No to nije sve. Velikaši ne prihvaćaju Žigmunda Luksemburškog, oni 1385. za kralja proglašavaju i okrunjavaju napuljskog kralja Karla Dračkog, što znači da Karlo Drački sigurno ima nekakve veze sa Anžuvincima. Tako da jako, jako isprepleteno, i na kraju odjednom dolazi Stjepan Tvrtko I. koji se proglašava za kralja Hrvatske i Dalmacije. Totalna ludnica. I to je zapravo ova karta. Malo sam je zapravo prerano stavio sad kad bolje razmislim. Ali dobro. I sad da pogledamo slike. Ovo tu nam je Ivan Paližna. A ovu sliku možda prepoznate iz prošlog videa. To je Karlo Drački. Ovdje imamo kraljicu Elizabetu i kraljicu Mariju, koje tuguju nad svojim mužem i ocem, kraljem Ladislavom Napuljskim. Krivi smjer. I ovdje nisam zapravo siguran koga sam ovdje stavio. Mislim da bi to mogao, da bi ovo mogao biti Nikola II. Gorjanski. Ne. Nema šanse da je to on. Stvarno ne znam, iskreno stvarno ne znam. Mislio sam da sam stavio Nikolu II. Gorjanskog i već sam želio reći, ali Nikola II. Gorjanski nije bio kralj. Ali tolik je očito kralj. Ne bi to, nikad nećemo saznati. Ok, i ovdje imamo Stjepana Tvrtka I., za to sam siguran. Vidite ovdje dole, jako sitno, I love Hercegovina. Mm-hmm. Plus ovdje imamo kartu za vrijeme njegove vladavine srednjovjekovne Bosne. Taj video će isto uskoro izaći. Plus, ono što sam vam samo želio napomenuti, ovaj grad, Vrh Bosna, je od samog početka Bosne bio glavni grad. Ono što je zanimljivo, vi kad danas upišete Vrh Bosna, ja sam želio ići vidjeti koliko je to blizu današnjeg glavnog grada Sarajeva, ispada da je Vrh Bosna srednjovjekovno ime za Sarajevo. Što bi u teoriji značilo da Bosna valjda već 1000 godina nije promijenila svoj glavni grad. Definitivno jako, jako zanimljivo. U redu,
I sada idemo na Žigmunda i Ladislava Napuljskog. Kada su 1391. umrli jedan od vođa pobune Ivan Pališna i bosanski kralj Stjepan Tvrtko I, činilo je da je protudvorski pokret konačno slomljen. Međutim, Žigmundov odlazak u rat protiv Turaka i njegov poraz 1396. kod Nikopolja ponovno je podigao protudvorske snage. Dio hrvatskog plemstva na čelu s banom Stjepanom Lackovićem, upraviteljem Čakovca, na Prijesolje je odlučio dovesti Ladislava Napuljskog, sina Karla Dračkog, pod izgovorom da se želi izmiriti. Žigmund je 1397. pozvao pobunjenike na sabor u Križevcima, obećavši im osobnu sigurnost. Na saboru je međutim između pobunjenih plemića i Žigmundove pratnje došlo do svađe koja je završila ubojstvom Stjepana Lackovića. Zbog toga je taj sabor i nazvan Krvavi križevački sabor. Širom kraljevstva sada je izbio novi ustanak, čijom je središnjom osobom postao bosanski velikaš Hrvoje Vukčić Hrvatinčić, koji je te događaje iskoristio da postane najmoćniji velikaš ne samo u Bosni, već i u Hrvatskoj. Nakon što su ustanci 1403. godine u Zadru okrunili Ladislava Napuljskog za kralja, on se ubrzo vratio u Napulj, proglašivši pritom Hrvoja Vukčića Hrvatinčića splitskim hercegom i svojim namjesnikom u Dalmaciji i Hrvatskoj. U redu. Znači, sada se bližimo već polako kraju, kao što ste mogli čuti. Važne osobe Ivan Pališna i Stjepan Tvrtko I su nam umrli. No, oni ko nam je ostao živ je valjda, a ja ću koristiti sad englesku riječ, najveći troublemaker, Žigmund Luksemburški, koji dalje ide po svojem, kruni se gdje god stigne. Ne ide mu baš. Malo mu ide, malo mu ne ide. Vidjeli smo jako, jako poznata bitka je 1396. godine kod Nikopolja, gdje Turci pobjeđuju Žigmunda, odnosno ugarsko hrvatsku vojsku. Makar zapravo nisam siguran sad kad to kažem na glas, možda su čak pobjedili i vojsku Svetog Rimskog carstva, jer znamo, plus on je još bio i češki kralj, ludjelik bio. Ali, sada nam dolazi Ladislav Napuljski. Znači, njega koji su bili za ustanke i za protudvorski pokret, njega postavljaju kao kralja, on se kruni, okej, a on Hrvoja Vukšića Hrvatinčića postavlja kao splitskog hercega. U redu. Na ovoj slici imate tu jako poznatu bitku kod Nikopolja 1396. I ovdje imate iz, nisam siguran koje točno crkve, no ovdje je prikaz Krvavog križevačkog sabora. Ovdje na lijevoj, na lijevoj slici imamo Hrvoja Vukčića Hrvatinčića, a ovdje imamo ogroman prostor, ovaj tu neka krem boja, boja kože, nisam siguran, kojim je on zapravo vladao. Tako da možemo vidjeti da on stvarno je zapravo bio splitski herceg. Bosna se tu raspala, ali da, nije baš bila. Znači, ovo je zemlja pod direktnom vlašću bosanskoga kralja. Poprilično malo. I evo ga, dolazimo sada već polako pred kraj. S obzirom na to da su ga pobunjenici porazili u nekoliko navrata, Žigmund je 1408. s velikom vojskom provalio Bosnu, gdje se nalazilo njegovo središte te ih je konačno porazio, smaknuši pritom 170 velikaša. Protodvorski pokret time je bio konačno slomljen, a sam je Hrvoje Vukčić postao kraljev vazal. Svjestan da se nakon ovog poraza više neće moći održati u Dalmaciji i Hrvatskoj, Ladislav Napuljski prodaje 1409. Veneciji za svotu od 100.000 dukata gradove Zadar, Novigrad, Vranu i Pag, kao i sva svoja prava na Dalmaciju.
uslijedila su dva rata Venecije s kraljem Žigmundom, u kojima je Venecija uspjela ovladati gotovom čitavom Dalmacijom. Hrvatski su ostali samo Senj i Vinodol na sjeveru, koji su bili u vlasti Frankopana, te Omiš i Poljica na jugu, posjedi Ivaniša Nelipičića. Gubitak jadranskih posjeda značio je početak procesa pomicanja težišta hrvatskog društveno-političkog razvoja prema sjeveru, za razliku od ranosrednjovjekovne države Trpimirovića, čije središte bilo upravo u zaleđu dalmatinskih gradova. Taj se proces nije dogodio odjednom, već se odvija postupno, a u velikoj su mu mjeri pridonijeli i turske provale u Hrvatsku i gubitak većine hrvatskih područja južno od Gvozda. S druge strane, zauzimanjem istočne jadranske obale, Venecija ostvarila svoje vjekovne težnje sadržane u shvaćanju Jadranskog mora kao mletačkog zaljeva. Sve to do svoje propasti 1787. ona će u ratovima s Turcima svoj posjed u Dalmaciji štititi dublje u unutrašnjosti. I evo ga, tu zapravo završavamo s današnjim videom. Ovo je još slika Ladislava Napuljskog, koji se smatra zadnjim kraljem iz dinastije Anžuvinaca. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno se pretplatite i lajkajte ga. Uskoro izlaze i još novih videa, plus ja se nadam da će ponovno, da ćemo vratiti onaj serijal gdje komentiramo testove, pogotovo sada za županijska natjecanja, pošto je školsko iz povijesti prošlo, a 10.3. dolazi županijsko natjecanje. Tako da, kažem, ako vam se svidio ovaj video, pretplatite se, lajkajte, a mi se vidimo u nekom drugom. Doviđenja!